Dobar dan, poštovane kolegice i kolege, velika mi je čast i zadovoljstvo održati prvo predavanje na prvom kongresu Hrvatske Alzheimer alijanse o alijansi. Zapravo ću vam govoriti kako je do alijanse došlo, gdje smo sada i kako ćemo dalje nastaviti. U mojem predavanju osvrnut ću se vrlo kratko na epidemiologiju Alzheimerove bolesti, na to kako mi zapravo gledamo na demenciju i osobe sa demencijom, pa onda ću se zapravo koncentrirati na akademsku zajednicu i suradnju akademske zajednice sa nevladinim udrugama, objasniti koji je glavni smisao Hrvatske Alzheimer alijanse, te onda iznijeti primjere dobre prakse, sinergije akademske zajednice, nevladinih udruga, svih dobrih ljudi na onome što želimo postići, a to je boljitak osoba s demencijom, veća kvaliteta života, lakše življenje uz bolest i puno drugih lijepih stvari. Na kraju, jasno, na ovom kongresu bit će prilike i za interakciju, za vaša pitanja, za diskusiju, predvidjeli smo i okrugle stolove i simpozije. Ono što vi mnogi od vas znate, zapravo da se ovdje radi o epidemiji i o epidemiji koja je bila najpoznatija dok nije došla korona i dok ju nije istisnula na drugo mjesto. Korona je zauzela prvo mjesto u svemu, u našim životima, ali polako će se ipak to sve skupa vratiti i ostaće nam i dalje gorući, rastući problem demencije kao javnozdravstvenog prioriteta. Pogledajte na ovim slikama, mi zapravo vidimo danas da na svijetu ima više od 50 miliona ljudi koji žive s demencijom, direktno. Međutim, nažalost, projekcije su takve da će ta brojka rasti, pa ne u tako dalekoj budućnosti. Mi ćemo imati brojku od preko 115 ili 150 miliona oboljelih, zavisi kako ko na to gleda. Kakva je situacija u Hrvatskoj? Nažalost, ne puno bolja nego drugdje, dapače, mi spadamo u zemlje koje imaju stariju populaciju i brojke što se tiče demencije su relativno veće. Danas mi procjenjujemo da na naših malih 4 miliona stanovnika imamo više od 100.000 osoba koje žive s demencijom, a uz njih se u svakodnevnom životu nalaze i oko 250.000 neformalnih njegovatelja koji također prolaze s njima svo dobro i zlo, pa sve skupa zapravo govorimo o 350.000 ljudi koji danas žive s demencijom i osjećaju demenciju u svakodnevnom životu. I evo sada kad smo pred ove izbore koje zapravo očekujemo, to su ti glasači koji će biti zadovoljni ili nezadovoljni programima koje se nude. Prema tome, svatko ko želi pobijediti trebao bi misliti na ovu skupinu. U svijetu jasno postoje ovakve poruke koje su išle prije, vidite vrlo dramatično, novi slučaj demencije javlja se u svijetu svake 4 sekunde. Međutim, to je promijenjeno nedavno na svake 3 sekunde. Kako je to u Hrvatskoj? Pa mi možemo reći da u Hrvatskoj svaka 3 sata javlja se novi slučaj. Kakva je naša percepcija demencije, odnosno što mi želimo da ljudi misle kad se kaže demencija? Želimo da zapravo da se promijeni mišljenje da se radi o najtežim fazama bolesti, i one postoje, ali ljudi žive s demencijom kroz blagu, srednju, umjerenu, pa tek onda tešku fazu demencije. I mi želimo zapravo da društvo gleda na osobe s demencijom kao na osobe sa posebnim potrebama. Sa osobe koje imaju određeni invaliditet, koji možda u samom početku i dugo, još neko vrijeme, nije vidljiv, ali to su osobe koje imaju posebne potrebe i društvo treba biti senzibilizirano
na njih, kao i što radi sa drugim osjetljivim skupinama. Prema tome, mi težimo zajednici koja je prijateljski orijentirana prema osobama s demencijom. Zašto? Na taj način smatramo, jedino na taj način, da će osobe s demencijom moći biti dobro integrirane u društvo, a na taj način onda i ispunjene, zadovoljne, jer će se osjećati korisnim pripadnicima ovoga društva, bez obzira što imaju određenu bolest, odnosno određeni dizabilitet. Prema tome, poanta ovoga i ovog kongresa i ovog događanja je zapravo govoriti o tome i pokazati da se s demencijom i usprkos njoj može dugo, dugo vremena živjeti kvalitetno, dobro. Dobro, mi nećemo govoriti da demencija nije ništa i da to nije ozbiljna bolest. Ona će na kraju i pobijediti, ali svo ono vrijeme još uvijek ona pobjeđuje, ali mi moramo vjerovati da će u budućnosti biti bolje i svo ovo vrijeme koje osobe provode s demencijom, ono treba biti kvalitetno, ispunjeno i ono može biti, ako se na to misli, kroz postdijagnostički suport koji je jako bitan nakon uspostave dijagnoze demencije. O svemu tome, još mnogo o drugo čemu, govori se o izvještaju Svjetske zdravstvene organizacije koji je proglasio 2012. godine demenciju javno zdravstvenim prioritetom. Mi se referiramo na taj izvještaj i od onda, makar smo joj puno prije radili, ali od onda puno jače, sustavno, i zato jer imamo iza sebe kvalitetnu referencu, a to je Svjetska zdravstvena organizacija i Alzheimer Disease International organizacija. Danas je 2021. godina, a vidjeli ste, ovaj izvještaj je iz 12. godine. Znači, skoro je 10 godina prošlo, puno se toga napravilo, puno se toga nije napravilo. Dozvolite da ovdje kažem da je kao reakcija na tu 12. godinu, dvije godine kasnije, 2014. godine, osnovana Hrvatska Alzheimer alijansa i mi danas ovdje svjedočimo prvom kongresu Hrvatske Alzheimer alijanse, koja će okupiti ili dati mogućnost da se okupe svih 34 ravnopravne članice Hrvatske Alzheimer alijanse, a to su nevladine udruge, to je akademska zajednica, to su institucije, svi oni koji se na svakodnevnoj bazi bave s osobama s demencijom kroz različite načine, multiprofesionalno, multidisciplinarno i holistički. Na sljedeća tri slajda pokazat ću vam i dozvolite da vam pročitam imena članica Hrvatske Alzheimer alijanse danas. To su društva, udruge, institucije, ali nisu pojedinci. Na taj način mi zapravo dajemo snagu prvobitnoj ideji, a ideja je proizašla iz stručnog društva, Hrvatskog društva za Alzheimerovu bolest i psihijatriju starije životne dobi, koji je zajedno sa Hrvatskom udrugom za Alzheimerovu bolest, koji je želio pomoći, koja je među prvima počela zapravo inzistirati i tražiti strategiju borbe protiv demencije, shvatilo se da jedno ili dva društva, pogotovo kojima je to u naslovu, ne mogu biti dovoljna snaga za izboriti strategiju protiv demencije, već je potrebna sinergija i drugih srodnih društava. Pa je takav apel i poslan i evo ga, s vremenom polako je došlo do jakog saveza koji ima danas 34 članice. Znači, pored ove dvoje društava koje sam ovdje spomenuo, Hrvatskoj Alzheimer alijansi s vremenom su se priključili, a ovdje su svrstani abecednim redom, ne kronološki. Centar za palijativnu medicinu, medicinsku etiku, komunikacijske vještine Medicinskog fakulteta.
Vi ćete ovdje na slajdu pročitati ko je predsjednik određenog društva, odnosno udruge, a ko je predstavnik u alijansi. To može biti predsjednik, ali nije nužno. Znači neko drugi ko predstavlja društvo u alijansi. Ja to neću čitati, ta imena, vi ćete ih vidjeti, čitat ću samo društva. Sljedeće društvo je društvo nastavnika opće obiteljske medicine, zatim Hrvatska kuća mozga, Hrvatska udruga socijalnih radnika, Hrvatska udruga za neurointervencije u cerebrovaskularnim bolestima, Hrvatsko društvo farmakologa, Hrvatsko društvo umirovljenih liječnika, Hrvatsko društvo za biologijsku psihijatriju i psihofarmakoterapiju, zatim Hrvatsko društvo za EG i kliničku neurofiziologiju, Hrvatsko društvo za gerontologiju i gerijatriju, Hrvatsko društvo za kliničku farmakologiju i terapiju, Hrvatsko društvo za liječenje boli, Hrvatsko društvo za neuroznanost, Hrvatsko društvo za palijativnu medicinu, Hrvatsko društvo za zaštitu i unapređenje mentalnog zdravlja, Hrvatsko farmaceutsko društvo, Hrvatsko katoličko liječničko društvo, Hrvatsko neurološko društvo, Hrvatsko psihijatrijsko društvo, Hrvatsko psihološko društvo, Hrvatska udruga koncesionara primarne zdravstvene zaštite, Integrativni centar mentalnog zdravlja, Palijativni tim Lipa, Psihijatrijsko društvo Hrvatske udruge medicinskih sestara, Referentni centar Ministarstva zdravstva za Alzheimerovu bolest i psihijatriju starije životne dobi, Sekcija za gerontostomatologiju Hrvatskog društva za gerontologiju i gerijatriju, Sindikat umirovljenika Hrvatske, Udruga Ozana, Udruga Zajedno, Udruga za psihosocijalnu pomoć i rehabilitaciju Zagreb, Udruga za unapređenje kvalitete življenja Medveščak i Zagrebački institut za kulturu zdravlja. Vi ste vidjeli koliko je to sveobuhvatno i raznorodno društvo koje je učlanjeno u Hrvatsku Alzheimerovu alijansu i zbilja pokriva gotovo sve aspekte gdje osoba s demencijom može doći i biti potrebita određene pomoći, stručne edukacije i intervencije. Dozvolite sada da ukratko samo kažem nešto o članicama osnivačima i njihovim aktivnostima, a onda ću pokazati zapravo primjere dobre prakse koje su proizašle prije nego što je zapravo strategija stvorena i donešena, što znamo da još nije. Hrvatska udruga za Alzheimerovu bolest osnovana je 1999. godine u Zagrebu. U zadnje vrijeme je bila na lokaciji u Vlaškoj 24, a sada se seli u Ilicu 48 nakon potresa i još ovi prostori nisu uređeni, ali će biti na toj lokaciji. I kao što vidite ovdje, radi se o udruzi građana koji su se okupili oko bolesti koja se zove Alzheimerova bolest i druge demencije, a da bi zapravo pomogli sebi i drugim bolesnicima, smanjivali stigmu i davali jednim drugima savjete, te pomogli ih obiteljima i oboljelima. Uglavnom, cijeli posao se radi volonterski. Međutim, vrlo je važno da je ova udruga vrlo rano prepoznala potrebu udruživanja u međunarodne asocijacije, pa kao što ovdje vidite, udruga se već počevši od 2005. godine nadalje učlanjivala u međunarodne organizacije, krovne organizacije, koje su jasne pomagale u širenju ove ideje i u jačanju utjecaja udruge. S druge strane, stručno društvo, akademsko društvo liječnika, osnovano je 2012. godine u Zboru liječnika Hrvatske u Zagrebu sa namjerom da stručno djeluje na ovom području, jer do tada nije bilo takvog društva, između 140 društva koje su postojale u tom trenutku u Zboru liječnika i sada predstavlja jedno od aktivnijih društava Hrvatskog liječničkog zbora. Pa evo ga, rezultat svega toga skupa aktivnosti profesionalaca je da je u klinici za psihijatriju Vrapče osnovan referentni centar za Alzheimerovu bolest i psihijatriju starije životne dobi 2018. godine, znači prije 3 godine
je ministarstvo zdravstva prepoznalo naše aktivnosti i reklo je da je to taj centar izvrsnosti koji treba biti imenovan tim imenom, a ovdje vidite koliko sadašnje vrijeme, koliko ljudi, kojih stručnjaka, kojih vrsta radi u ovom referentnom centru, s naglaskom da smo mi sada upravo u jednoj velikoj rekonstrukciji, naša zgrada psihogerijatrije se kompletno obnavlja i nadamo se da će grad Zagreb, koji nam uvelike pomaže na području demencije, a grad Zagreb je i vlasnik ove bolnice, izgraditi najsuvremeniji odjel psihogerijatrije u državi. Očekujemo da će to biti iduće godine i da ćemo na sljedećim stručnim skupovima moći o tome sa zadovoljstvom referirati. I kao što sam prije rekao, jedno društvo radi, drugo društvo radi, ali ako ne rade sinhrano, snaga je relativno mala. Mi smo prepoznali da baš Hrvatska Alzheimer alijansa može biti ta sinergija koja će prevagnuti u tome da se ipak dogodi to da u Hrvatskoj se zapravo govori o strategiji, da to dođe na dnevni red službeno Ministarstva zdravstva. Mi smo, što se kaže, neslužbeno i stručno o potrebi za strategijom borbe protiv demencije u Hrvatskoj već dugo vremena razgovarali. Vidite ovdje na različitim skupovima, kongresima 14. 15. godine i o tome publicirali stručne tekstove u stručnim časopisima, tako da zapravo stručna osnova postoji i mi negdje u svojim tim materijalima možemo reći da želimo evo sljedeće točke unaprijediti. Ranu dijagnostiku, standardno liječenje, suport istraživanju, ali također i podršku njegovateljima i obiteljima, pomoći znači socijalnom sektoru da se lakše pacijenti pronalaze smještaj u dom, palijativnoj medicini i općenito pomoći u podizanju svjesnosti i borbi protiv stigme. O svemu tome govorili smo i na domaćem terenu, ali isto tako i daleko od naše kuće, pa ovdje imate jedan ekstremni primjer, Australija, a jasno i druge stručne konferencije su u međuvremenu postojale i mi smo o tome prezentirali. Što se tiče primjera kako akademska zajednica i nevladine udruge mogu zajedno raditi, pokazat ću vam u sljedećim slajdovima koji će biti fokusirani na podizanje svjesnosti, borbu protiv stigme, na intervenciju da se što ranije bolest dijagnosticira kroz edukaciju i različite projekte. Pa na osnovu toga, jel, i u svijetu, a i kod nas u Hrvatskoj obilježava se cijeli mjesec, a to je mjesec rujan kao mjesec Alzheimerove bolesti, kada se rade različite akcije u smislu akcija koje govore da se može smanjiti rizik od nastanka u budućnosti Alzheimerove bolesti, to je jako važno za pučanstvo sadašnje, a jasno i kroz sve moguće kanale, a danas je to puno lakše nego prije, recimo udruga djeluje kroz društvene mreže, ali isto tako i kroz pisane, tiskane materijale, klasične kanale. Profesionalci i udruga surađuju, jer zapravo mnogi profesionalci, stručnjaci, neurolozi, psihijatri, liječnici, psiholozi su članovi određenih udruga i zajedno sa obiteljima, oboljelima rade na tome kako bi se moglo pomoći i povećati vidljivost i zapravo smanjiti stigma, ali i povećati kvaliteta života osoba s demencijom. Pa evo vidite, ovo su različite kampanje koje smo radili u protekle godine. Znači, zajedno i profesionalci i neprofesionalci, i zdravstveni radnici, vidite ovdje u kutama obučene medicinske sestre, vidite liječnike koji rade na ovim štandovima, ali isto tako i volontere, predstavnike, obitelji,
i bolesnike koji su se odazvali ovakvim akcijama. To se provodi već godinama, tako da ovdje ću samo navesti neke primjere koje su kad su se potpisivale određene peticije, pa onda kad su se radile različite akcije koje su imali i međunarodni karakter, pa zatim kada smo nastojali privući i političare ili određene celebritije na naše štandove kako bi povećali, znači, naš utjecaj na to stanje koje je tog časa postojalo. Pa evo vidite, kao jedan od većih uspjeha koji smo postigli je zapravo 2015. godine, kada je gradonačelnik grada Zagreba potpisao globalnu povelju o demenciji, a na inicijativu udruge građana. Također i akcije kao što su Alzheimer kafe, jedna jako popularna akcija koja postoji u svijetu, implementirana je u Hrvatskoj, vidite, već od 2013. godine, pa onda iz Zagreba je otišla i u druge manje gradove, vidite ovdje primjer prvi Karlovački Alzheimer kafe, ali tako i svi drugi gradovi. Znači, ja ne mogu ovdje sad sve nabrojati, Alzheimer kafe je bio na 50 mjesta u Hrvatskoj. Također akcije kao što je Memory Walk su akcije koje podižu svjesnost, a onda na takvim akcijama uvijek je dobro održati i neko kratko stručno predavanje ili informirati, brifirati novinare o demenciji kao takvoj, Alzheimerove bolesti itd. Pa evo recimo recentni primjer iz 19. godine kada je organiziran Memory Run, utrka od 5 km u centru grada Zagreba, imala je lijepi odaziv od oko 400 ljudi koji je trčalo za, ili kako hoćete reći, protiv Alzheimera. Međutim, i kulturu često puta uklapamo u ovu priču, tako da vidite ovdje povodom 100 godišnjice Alojza Alzheimera 2006. godine, kad je on opisao prvu pacijenticu Augustu, to je bilo 1906. godine, održana je ovdje jedna izložba na tadašnjem kongresu u Brijunima. Poslije toga su na drugim kongresama održane i druge izložbe naših kolega, ali ovdje s posebnim zadovoljstvom ističem izložbu koja je održana crteža gospodina Zvonka Ozmica, osobe koji je živio sa demencijom, i ta izložba je bila vrlo zapažena jer se pokazalo koliko osoba sa demencijom može divno slikati, crtati i imati zbilja fantastičnu izložbu bez obzira na svoju tešku bolest. Pa onda druge akcije koje smo također pokazivali sa radošću i radili ih, to je recimo objavljivanje knjige koju je napisao njegovatelj, i to je prva knjiga i jedna od rijetkih koja je, znači, prezentirana u Hrvatskom liječničkom zboru, a knjiga koju nije napisao liječnik nego njegovatelj, gospođa Ljiljana Kerepčić Ratkaj o Alzheimeru u mojem domu. A onda je ona okupila i drugih 20 obiteljskih istinitih priča. Znači, to je zapravo jedan izvor nevjerovatnih informacija koje su nam njegovatelji direktno dali iz prve ruke, kako bolest izgleda u kući svakodnevno. Jer mi svi profesionalci bolest vidimo 15-20 minuta tijekom pregleda ili kroz nekoliko dana u bolnici, ali ne živimo s bolešću godinama kao što to žive njegovatelji. I to je jedno novo iskustvo, jedno novo bogatstvo koje je ovdje podijeljeno. Pa zatim smo također, Alijansa je također mislila da je bilo jako dobro prevesti knjigu koja bi upozorila na to da i u druge bolnice kao dolaze pacijenti koji imaju demenciju poradi drugih poteškoća i drugih problema i često puta nisu prepoznati kao osobe s demencijom. Pa onda zapravo je ovo edukacija tih drugih zdravstvenih radnika u vezi demencije. Vrlo korisna knjiga, prevod s engleskog. Zatim jedna ovakva knjiga koja je skupila 12 anegdota gdje se na šaljiv način govori o tome kako se može zapravo i simptome rano prepoznati.
simptome demencije ili Alzheimerove bolesti. A onda jasno i ozbiljne stručne knjige koje su namijenjene edukaciji liječnika, njihovom trajno životnom edukaciji kroz postdiplomske tečajeve. Ovdje vidite samo primjere nekih od edukacija koje se održavaju recimo na godišnjoj bazi prema neurolozima, psihijatrima ili prema liječnicima obiteljske medicine. Najnoviji primjer je ova knjiga Priručnik o deliriju koja je vezana uz EU projekt koji upravo je sada u tijeku. Mnoge konferencije koje su održane u proteklo doba u početku su bile suportirane od jednog ili dva društva, sada ih potiče Hrvatska Alzheimer alijansa, na taj način pruža mogućnost raznorodnim stručnjacima da sudjeluju i da prezentiraju svoj rad, ali također i da uče od drugih. Ovo su krokadi koji su se održavali zadnjih godina, ovdje ih ističemo zbog toga što su te prezentacije snimljene i stavljene na web stranicu Hrvatskog društva za Alzheimerovu bolest i tamo se mogu pogledati, mogu ih vidjeti i one osobe koje nisu mogle nazočiti ovim kongresima, pa mi imamo 85 video predavanja koje govore o različitim aspektima demencije i mogu se u cijelosti poslušati besplatno na ovoj web stranici. Također je ovdje najava novog kongresa, znači kongres ide svake dvije godine koji se bavi isključivo demencijama, svim vrstama demencija, međunarodnog karaktera i planirano je da bude uživo iduće godine u listopadu na otoku Braču. Međutim, sve ove konferencije koje su bile mahom stručne, opet nisu bile dovoljne, nego je pomognuta ideja i potpomognuta ideja da se održavaju edukativne konferencije, prvenstveno namijenjene njegovateljima i formalnim i neformalnim u vezi Alzheimerove bolesti i drugih demencija pod nazivom Edukal i kao što vidite ovdje već je 6 ovih edukativnih konferencija do sada održano i tu se zapravo također vidi sinergija udruge i profesionalaca. Evo ga, na toj konferenciji je napravljen jedan iskorak za Hrvatsku i tu je po prvi puta javno govorila osoba koja živi s demencijom, održala je uvodni govor među svim sudionicima i to je bilo jako lijepo popraćeno i zapravo je bilo jedno posebno iskustvo. Također i drugi projekti se rade, zahvaljujući ovoj suradnji, pa i međunarodni projekti. Ovdje vidite jedan moderni projekt koji je išao u vezi otkrivanja rane dijagnostike pomoću prostorne orijentacije, u kojemu je sudjelovala znači, Hrvatska. Ali onda vidite također i u današnje doba su dosta popularni evropski projekti, pa evo, zahvaljujući svim tim aktivnostima koje je udruga za Alzheimerovu bolest imala, ona je dobila tu mogućnost i bila je partner u jednom EU projektu, a jasno ima ih i drugih koji su u toku ili su u planu. Također i neke druge aktivnosti koje instituti i istraživači rade, dijele sa nama kliničarima, odnosno osobama koje boluju od demencije njihovim obiteljima, traže se nova dijagnostika, to je također jedan primjer. Međutim, i ono svakodnevno što pacijenti uzimaju, to su lijekovi, i to je prošlo kroz ova društva, kroz ovu sinergiju, jer znamo da su postale od velike poteškoće, s obzirom da lijekovi nisu bili na takozvanoj pozitivnoj listi, pa je onda i ispred udruge, ispred društava to traženo, i onda su se dogodile te promjene da antidementivi budu na B listi, odnosno jedan dio, 3 antidementiva su sada u Hrvatskoj dostupna preko B liste našim članovima, a s druge strane i postoji ta mogućnost preko znači, bolnica, različitih bolnica u Hrvatskoj, da osobe s demencijom sudjeluju i u kliničkim ispitivanjima novih potencijalnih lijekova,
Pa evo ga, znači mi smo dio tog multicentričnih istraživanja i to je dobro jer sve zemlje nemaju tu mogućnost. A ovo je jedan najnoviji projekt iz 21. godine da vam pokažem kako recimo isto udruga Ozana i recimo Klinika za psihijatriju Vrapče rade zajednički jedan projekt o rukavićima, pomagačima koji će pomoći oboljelima u bolnici da budu mirni, da budu ispunjeniji, u krajnjoj liniji da budu potrebiti manjeg broja lijekova i to je nešto što je vrlo dobro naišlo na odaziv i proširit će se dalje. Također, ovo je jedan projekt koji vodi udruga za Alzheimerovu bolest, a uzet je izvana, to su Dementia Friends ili Demencija prijatelji, prijatelji demencije Hrvatska, koji raste i vjerojatno je sad broj još veći nego što ovdje piše. Sljedeće inicijative koje ćete vidjeti u posebnoj prezentaciji Hrvatske udruge, još detaljnije Hrvatske udruge za Alzheimerovu bolest, je to da određene ustanove se pokažu interes da žele biti demenciji prijateljska okruženja. Pa evo takva potpisivanja su izvršena u određenim domovima, ali i u određenim gradovima. Prije sam vam pokazao gradonačelnika grada Zagreba, a onda ovdje isto imamo Umaga i Lipika, koji su se odlučili reći da oni žele raditi na tome da njihov grad bude demenciji prijateljska zajednica. Ono što smo zapravo zadnje najviše postigli, to je da grad Zagreb je bio odlučio da stvori akcijski plan borbe protiv demencije. Vidite, to je bilo pod kraj 19. i onda je došla korona i to je malo zaustavila. Nadam se da će sve ići dalje. Ipak sve ide dalje. U Saboru je došlo do inicijative, kao što vidite na ovom posteru ovdje, da je Saborski odbor za zdravstvo i socijalnu politiku donio odluku da treba osnovati povjerenstvo koje će izraditi nacionalnu strategiju borbe protiv demencije, a da to povjerenstvo treba uključiti relevantne dionike, a to znači predstavnike Ministarstva zdravstva i Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, stručnjake sa ovog područja te predstavnike nevladinih udruga. To je veliki korak i mi se nadamo da će se to uskoro i dogoditi u Ministarstvu zdravstva. Za kraj ove prezentacije ja bih htio reći da kroz ove brojne primjere koje sam ovdje pokazao, a jasno to je samo dio onoga što se događalo u zadnjih desetak i više godina, smo sigurni da akademska zajednica i nevladine udruge koje se bave demencijom, Alzheimerovom bolešću i drugim demencijama mogu i trebaju surađivati i da je to jedini put kako ćemo na kraju iznjedriti nacionalnu strategiju borbe protiv demencije na dobrobit svih naših građana. Evo ga, to je ta zapravo sinergija koja ovdje postoji kroz određene udruge, kroz određene asocijacije i mi uopće nismo desperatni, zato jer mi kroz cijelo ovo vrijeme, mi kao stručnjaci, mi kao volonteri, osobe koje žive s demencijom, njihove obitelji, mi radimo na boljitku i na boljoj budućnosti, a nadamo se da će se onda to dogoditi i da će i Hrvatska se priključiti onim zemljama koje imaju izrađenu službenu nacionalnu strategiju borbe protiv demencije. S ovim vam se zahvaljujem. Želim da prezentirate svoje radove kroz ovu konferenciju, da se zajednički prodiskutiramo i da se ponovo vidimo i da onda budemo još zadovoljniji jer ćemo znati da smo napravili sve što smo mogli i želim vam svako dobro. Hvala na pozornosti.